Jedna nova zvijezda pokazala nam je put. Stojimo sada pred vašim vratima. K vama dolazimo iz dalekih daljina navijestiti vam rođenje Krista Gospodina. Put nas je vodio kroz mnoge zemlje. Vidjeli smo siromašnu djecu. Stoje pokraj puta. Sve nas je to jako potreslo, jer je toj djeci oduzeto djetinjstvo. Umjesto da uče, prebiru po smeću. Umjesto da se smiju, obuzeti su tugom. Umjesto da se igraju, prose za kruh. Umjesto novih prilika, budućnost im nudi nesigurnost i smrt. A poruka iz Betlehema glasi: nijedno dijete na svijetu ne smije se napustiti. I sve dok ima onih koji propadaju u siromaštvu, mi ne želimo ostati nijemi i stajati po strani. Neka mir u kojem ćemo bez straha snimati budućnost svojih obitelji i cijeloga svijeta dođe i uvijek ostane po djetetu Isusu koji se po malenima prikazuje velikima. Sad moramo poći jer put nam je dug. Neka vas Božji blagoslov u novoj godini prati. Od srca vam želimo mi, pjevači Betlehemske zvijezde. Svetlost, svom Betlehem gori, glas čudem veselja po zraku zvoni. Čas Bogu visini, mi ljudem nizini, v radosti, to svaki kriči. V radosti, to svaki kriči. Jen starec uštali, naslonjen stoji. Medoslom i volom detešce leži. Gama ti odeva, te milo popeva. O Jezuš, predragi moj sin. O Jezuš, predragi moj sin. Predragi kralja,
zvijezda pokazala nam je put. Stojimo sada pred vašim vratima. Vama dolazimo iz dalekih daljina na vijesti rođenja Krista Gospodina. Put nas je vodio kroz mnoge zemlje. Vidjeli smo siromašnu djecu, stoje pokraj puta. Sve nas je to jako potreslo, jer toj djeci oduzeto je djetinjstvo. Umjesto da uče, prebiru po smeću. Umjesto da se smiju, obuzeti su tugu. Umjesto da se igraju, prose za kruh. Umjesto novih prilika, budućnosti nudi nesigurnost i smrt. A poruka iz Betlehema glasi: nijedno dijete na svijetu ne smije se napustiti. I sve dok ima onih koji propadaju u siromaštvu. Mi ne želimo ostati nijemi ni stajati po strani. Neka mir, u kojem ćemo bez straha snimati budućnost svojih obitelji i cijeloga svijeta, dođe i uvijek ostane po djetetu Isusu i se pomalanima obraduje veliki rad. Sad moramo poći jer put nam je dug. Neka vas Božji blagoslov u novoj godini prati. Od srca vam želimo mi, pjevači Betlehemske zvijezde. I looked into my soul, and what did I see? Coming forth to carry me home. A river still rising in me. Coming forth to carry me home. Sing, Lord, sweet chariot, coming forth to carry me home. Sing, Lord, sweet chariot, coming forth to carry me home. I'm on my way now, and so are you, coming forth to carry me home. Till all the people, they're coming home too, coming forth to carry me home. Papinsko misijsko dijelo Svetog djetinjstva osnovano je u Francuskoj 1843. s ciljem da djeca iz Pariza pomognu djeci koja su umirala od gladi i siromaštva u Kini. Predloženo je da se svaki dan izmoli jedna Zdravo Marija za tu djecu, da po krštenju postanu djeca Božja, te se svakog mjeseca darivao novčić za njihove potrebe. Djeca Pariza su to prihvatila s oduševljenjem, te je tako nastalo dijelo Svetog djetinjstva, koje se s vremenom razvilo u 1000 inicijativa i projekata. Dan dijela Svetog djetinjstva u Hrvatskoj slavi se 6. siječnja na blagdan Sveta Tri kralja. Unazad nekoliko godina djeca iz različitih župa diljem Hrvatske zajedno sa svojim voditeljima sudjeluju u akciji pjevača Betlehemske zvijezde koja se provodi u božićnom vremenu, a sav prikupljen novac ide za potrebe misija. Mali misionari iz Gračana u suradnji s misijskim uredom iz Zagreba već 4 godine za redom provode ovu akciju na Kaptolu. U svibnju 2009. dobili su nagradu, put u Rim i susret sa Svetim Ocem i drugom djecom iz Europe koja su sudjelovala u toj akciji. Od prošle godine akcija se provodi i u našim Gračanima.